Pozdrav Raja, jeste šta ima. Evo malo drugačije okruženje, nije klasičan vlog, znači samo tambura, ja i ništa više. Želim da podijelim s vama jednu stvar. Kad je krenula korona, ono svo ludilo, ja sam se bio zatvorio u kuću. Dobro, malo sam ih vodu tam vam popolju, ali ono, nismo mogli ništa raditi. Znate sami kako je bilo, se ne vraćam u ta ružna vremena. Ja sam tamburo ovu tamburu, znači bez uzi sam svirao, ono, prebirao samo akorde, ništa specijalno. I počeli su mi riječi same da se slažu. Kako sam svirao, tako se riječi slažu i nastala je ko neka pjesmica. Ja sam tu pjesmicu, meni se čini jednom, neki dijelove samo da sam svirao u live-u, a nisam je nikad snimio, nisam je nikad napisao, nisam nikad ništa. Znači, i sad želim s vama da podijelim to, da čujete tu pjesmu, moju autobiografsku, moju prvu pjesmu koju sam ja napisao i da čujete kako to zvuči. Nadam se da će vam se svidit. Ostavite komentare, sviđa vam se, ne sviđa vam se, ne sviđa vam se, da li bi trebao to da nastavim, da li ne bi. I da ne dužim, uglavnom puno, sad ćete čuti pjesmu. Pjesma se zove... stvarno nisam nikad dao pjesmu ime. Hajde, nebitno, smislite vi ime pjesme. Sad ćete je čuti. Ispod dunje sjatila se tuga golema, moje tajne čuvala je, nikom nije pričala. Kad beharom iz behara mirom miriše, ona je sokak mali tu na kraju čaršije. Doći ću ti, dunjo moja, kad procvjetaš ti, tvoja behar grana mene će milovati. Doći ću ti, dunjo moja, ja proljeće, da zadelim bijele tvoje krošnje procvale. Otac te je posadio kad sam bio mal, stara majka zaljevala sve do danas dan. Da li tebe neko pita kako si mi ti? Evo prođe i godina kako ne svrati. Doći ću ti, dunjo moja, kad procvjetaš ti, tvoja behar grana mene će milovati. Doći ću ti, dunjo moja, ja u proljeće, da zagrlim bijele tvoje krošnje procvale. Još jednom sjednem s tobom, jade podijelim, kada dođem tebi, dunjo moja ljubavi. Eto je, narode, to je ta pjesma koju sam snimio. O, Bože, upatila me trema kada ja... Kao da sam na nastupu pred 100.000 ljudi, čak sam, mam osjećaj da sam akorde malo brko i... Nebitno, neću da ponavljam, snimio sam kako sam je snimio, kako je zvuči, nebitno. Ako vam se sviđa, podijelite to sa mnom, znači napišite komentar i ostavite otprilike kako bi se trebala pjesma da zove, jer stvarno nisam, sad sam skontuo da nisam dao ime pjesmi uopšte. Uglavnom, pjesma je manje više autobiografska, jer stvarno se sve negdje tako nešto dešava koju toj pjesmi. Stvarno, ta dunja postoji za kući i kuća je u sokaku i otac ju je posadio i sve šta nešto.
Onaj, i u tom ludom periodu su mene povukle neke emocije i same se riječi složile. Da ne dužim dalje, uglavnom to je to. Hvala vam što ste odgledali video do kraja, što ste preslušali pjesmu, podijelite sa mnom ako vam se sviđa, podijelite video ako se sviđa vama da i drugi to čuju. I mi se vidimo u nekom od sljedećih videa. Ostajte mi lijepi, zdravi i veseli. Vidimo se, ćao.